A svoju listu predstavila je koalicija predvođena HDZ-om. Sporazum o zajedničkom nastupu na izborima potpisali su u HDZ-ovu sjedištu u Zagrebu. Unatoč protivljenju predsjednika Europske pučke stranke, HSP dr. Ante Starčević, Ruže Tomašić, zauzima 6. i 8. mjesto na listi. Na prva 4 mjesta su kandidati iz HDZ-a, 5. je pripalo HSS-u, na posljednjem 11. je blok Umirovljenici zajedno, a preostala mjesta popunit će HDZ. Međutim, listu s imenima, odnosno kandidatima, objavit će tek sljedeći tjedan. Vjerujem da ova sinergija domoljubnih, narodnjačkih snaga u Hrvatskoj može nama i mora donijeti pobjedu. Protiv jedne nove diktature totalitarizma, a to je totalitarizam siromaštva, sirotinje i rekao bih razaranja, gospodarskog razaranja ove naše zemlje u režiji Kukuriku koalicije. Naša misija nije se dopasti strancima, naša misija je raditi za građane Republike Hrvatske. Dakle, nije misija dozvoljavati, dopuštati drugima da odlučuju o sudbini Hrvatske, nego da mi odlučujemo o sudbini hrvatskog čovjeka.